obzirom da postoji sve veći problem upisa djece u vrtiće kao moguće rješenje, vidim da grad Zagreb putem javno-privatnog partnerstva da svoje gradske prostore u najam privatnim investitorima i tako potakne i poduzetništvo, pogotovo u četvrtima u kojima najviše nedostaje vrtića. Naime, puno je gradskih prostora koji nisu stavljeni u funkciju, a mogli bi služiti kao vrtići, kazala je Danira Bilić, predsjednica Odbora za obrazovanje i šport na tiskovnoj konferenciji GoHDZ-a. Sazvano je kako bi se govorilo o stanju u predškolskom odgoju. Zamislite da se svake godine u proteklih 10 godina gradio samo jedan vrtić za što su uvijek sredstva bila predviđena u proračunu, a rebalansom skinuta glasovanjem većine, sada bi imali 10 vrtića po cijeni od 10 vrtića i vjerojatno ne bismo imali problem kojim se danas suočavamo. U HDZ-u podržavaju gradnju vrtića, međutim to ne mora biti jedino rješenje. U proteklih 10 godina izgrađeno je samo 5 vrtića, u što su uključeni i područni objekti, a narednih 13 godina grad će to otplaćivati. Mi imamo prijedlog rješenja ovakvog problema za roditelje koji doista mislim da ne mogu i čekati, a pogotovo na njihova djeca, da se izgrade novi vrtići, imajući u vidu i financijsku situaciju grada i financijsku situaciju holdinga. Grad Zagreb doista nema potrebe graditi sad nove velike vrtiće kada problem se može riješiti na brži, jeftiniji način i na veće zadovoljstvo djece i roditelja, dakle da se što brže taj problem riješi. Iz gradskog odbora HDZ-a nisu propustili ni kritizirati SDP i Milana Bandića, ustvrdivši kako se SDP bavi samo preuzimanjem holdinga. Odnos, dakle, vladajuće stranke u gradu Zagrebu prema toj problematici između ostalog vidljiv je i u odnosu predsjednika SDP-a koji je rekao da će biti aktivni član skupštine kada je bio kandidat na listi SDP-a, da je zec, da neće pobjeći i da mu nije ispod časti raditi za dobrobit grada Zagreba, a kada je otišao iz gradske skupštine samim time je i poslao poruku što i kako misli o tim problemima, a između ostalog i predsjednik gradskog SDP-a redovito dok je bio zastupnik u gradskoj skupštini u prošlim mandatima dizao ruku za rebalans proračuna koji je uvijek obuhvaćao, nažalost, i smanjenje sredstava za izgradnju dječjih vrtića.